Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Danas je za učenike osnovnih i srednjih škola započela nova školska godina. Koje izazove ona stavlja pred njih, njihove roditelje, nastavnike i stručnu službu, te kako uopće suvremeni način življenja utječe na kvalitetu roditeljstva, samo su neke teme o kojima razgovaramo u večerašnjem izdvojenom. U studiju pozdravljam Angelinu Krsnik, socijalnu pedagoginju iz udruge Pragma. Dobar vam večer, dobrodošli u izdvojeno. Hvala što ste me pozvali. Dobro večer. Evo, kao što sam rekao u uvodu, danas je započela nova školska godina. Izazovi su brojni za učenike, za nastavnike, za roditelje učenika, za stručno osoblje u školama. Koje biste možda izazove evo, izdvojili koji su pred svima njima, a koji možda nisu bili vidljivi prije 20-30 godina? Pa mi se ovako kao narod volimo usmjeriti na to da postoje nekakvi izazovi. Uvijek kada govorimo o djeci i mladima, uvijek to gledamo iz neke perspektive poteškoće, neke teškoće u radu s djecom i slično. A zapravo zaboravljamo da ta djeca imaju nekakve potrebe i iz tih potreba zapravo proizlaze razni izazovi s kojima se mi onda kao nastavnici, roditelji i stručna služba moramo nositi. Isto tako zaboravljamo da isti oni problemi i izazovi s kojima su se susretali prije 20-30 godina su zapravo slični ovima danas, budući da u pozadini leže slične potrebe djece. Ono što se u stvari mijenjalo je taj nekakav društveni kontekst okruženja u kojem ta djeca odrastaju. Neka specifičnost onoga s čime se danas djeca zapravo moraju nositi jesu društvene mreže i internet. To daje nekakvu novu perspektivu i pubertetu i djetinjstvu i adolescenciji, na kraju dana onda i školi, zbog toga što predstavlja jedan kontekst kojim se mi prije nismo susretali. I onda nam je dosta teško zapravo odgovoriti na potrebe djece, jer je to nešto s čime se i odrasli danas prvi puta susreću. Društvene mreže utječu na djecu na brojne načine. Prvo možemo krenuti od toga da utječe na njihovu sliku o sebi, dakle kako oni vide sebe. Prije su se, prije 20, 30, 50 godina, adolescenti su se zapravo uspoređivali sa ljudima koji su neposredno oko njih. Znači, uspoređivali su se sa vršnjacima koji su u njihovom mjestu, školi i slično. Ponekad su se uspoređivali sa slavnim osobama koje vide na televiziji ili u časopisima, ali budući da to nije bilo svima dostupno, glavni nekakav referentni okvir za usporedbu su im bili njihovi vršnjaci u njihovom mjestu. Danas djeca se zbog društvenih mreža uspoređuju sa milijunima ljudi po cijelom svijetu. Danas društvene mreže su zapravo proizvele jedan specifičan fenomen gdje se uređuju slike, zapravo se mijenja realnost i postavio se nekakav nedostižan ideal ljepote kojima se mladi moraju prilagoditi. Osim toga, izloženost društvenim mrežama i brzo mijenjajućem formatu je doveo do toga da je smanjen raspon pažnje i koncentracije kod djece. To im naravno otežava učenje, otežava im svakodnevno funkcioniranje. Smanjila se ta nekakva tendencija da pronađu nešto što ih interesira. Budući da djeci danas je u stvari sve pruženo na pladnju, a oni, nažalost, zbog načina na koji su odrasli u tom digitalnom globalnom selu, virtualnom globalnom selu, oni jednostavno nemaju socijalne i komunikacijske vještine da zatraže ono što zapravo žele. Njima je sreća cilj nekakav, a ne posljedica kada dođu do nekakvog cilja. Tako da svakako ima jako puno različitih izazova i ova generacija je nekako, kada gledamo unazad 20-30 godina, u najnepovoljnijem položaju, baš zbog toga što ovo što se danas događa i način na koji oni danas odrastaju i žive je potpuno drugačiji od onoga što smo imali prije. Kako roditelji plivaju u svemu tome? Biste li možda rekli da svjedočimo krizi roditeljstva danas? Evo, spomenuli ste te sve brojne izazove. Jesu li oni pripremljeni za te izazove? Mogu li odgovoriti adekvatno na njih? Jer činjenica je da se za roditeljstvo jednostavno ne možete pripremiti. Nekako uvijek sve roditelje to roditeljstvo zatekne na neki način.
Da, mislim, tu je važno opet uzeti u obzir ovaj generacijski aspekt, sad se ja opet vraćam na to, ali bilo bi nekako neodgovorno prema prethodnim generacijama roditelja reći da je danas teže biti roditelj nego prije 20, 30, 50 godina, budući da današnji roditelji na raspolaganju imaju jako puno informacija koje prije nisu postojale. Postoji jako puno istraživanja, dostupne su im razne edukacije na koje se mogu uključiti. Organiziraju ih udruge, organiziraju ih vrtići, škole, imaju kome se obratiti, koga pitati, sve što oni zapravo trebaju je pokazati interes. Ali je svakako istina da danas, opet zbog tog digitalnog doba, postoje određene specifičnosti i roditeljima je u stvari teško se priviknuti na nešto s čime oni nisu odrasli. Naprimjer, ovoj generaciji djece, kada oni budu roditelji, njima će biti puno lakše, vjerojatno, jer zapravo kontekst će biti sličan. Oni su onda već odrasli u tom digitalnom dobu i bit će im lakše razumjeti svoju djecu. Ali ovaj generacijski jaz koji je nastao kod novih roditelja, dakle, baš zbog tog brzo mijenjajućeg, kako bi to rekla, digitalnog društva, dogodilo se to da je taj generacijski jaz sada puno više izražen i roditeljima je naravno teško, ali mislim da svaka generacija roditelja je prolazi određenu krizu roditeljstva, bilo to prije 30 godina ili danas, zato što je to jedna nova, potpuno drugačija uloga u životu od one koju smo imali, zahtjeva jako velike životne promjene. Potpuno se mijenja dinamika ne samo između partnera, nego se mijenja dinamika i unutar cijele bliže okoline djeteta. Tako da, naravno, roditeljstvo je teško i zapravo svjedočimo brojnim krizama, ali to je prisutno u svakoj generaciji. Ajde, kada govorimo o roditeljstvu i o odgoju, možemo sučeliti dvije krajnosti. Imamo danas poplavu takozvanih helikopter roditelja, odnosno imamo taj jedan čitavi sustav pedocentrizma, to jest onih roditelja koji pretjerano brinu o svojoj djeci do te mjere da ona zaista kasnije postanu nesposobna za život, da nisu samostalna, da ne mogu donositi zrele odluke. S druge strane, tu je taj autoritativni pristup odgoju, pa me zanima evo i jedan i drugi pristup, kako ih pomiriti i koje su možda karakteristike tih pristupa. Pa helikopter roditelji su svakako neki termin koji se jako često danas koristi. Ja sam se nedavno susrela i sa novim terminom kosilica roditelji. To je, ajmo reći, jedna intenzivnija vrsta helikopter roditelja. Ali često zapravo i kad razgovaram s roditeljima događa se to da oni zapravo ne znaju što to znači. Kako mi možemo od njih očekivati da nešto promijene u svom pristupu ako oni uopće ne mogu prepoznati da se ponašaju na određen način i ne znaju koje su to karakteristike. Helikopter roditelji su roditelji koji vrše pretjeran nadzor, dakle, nad svojom djecom, pretjerano kontroliraju njihovo vrijeme, žele odlučivati za njih što će raditi, kako, s kime će se družiti, pokušavaju ih maksimalno zaštititi od svih mogućih neuspjeha i onda dobivamo visoko anksioznu, nesigurnu djecu kojoj je konstantno potrebna nekakva vodilja, netko ko će im pokazati kako da žive i zapravo događa se to da se u potpunosti zatomljuje bilo kakva autonomija, samostalnost, na kraju i samopouzdanje i iz toga proizlaze brojni problemi s mentalnim zdravljem. Autoritarni tip roditelja, to su oni roditelji koji su, kako mi to kažemo, visoko na razini topline, ali i visoko na razini kontrole. Njihova djeca znaju koja su pravila, ali oni ta pravila uspostavljaju kroz razgovor, kroz objašnjavanje razloga zašto je potrebno imati pravila. Njima to omogućava zapravo da ostanu čvrsti, dosljedni, dakle da imaju taj nekakav autoritet nad svojom djecom, a opet da im mogu dati dovoljno topline, brige, podrške, dakle da se djeca mogu osjećati dovoljno sigurno i slobodno u ljubav svojih roditelja, da im se mogu obratiti kad imaju nekakav problem. Ali što se tu zapravo događa? Većina helikopter roditelja ide iz ljubavi. Oni najčešće idu iz ljubavi prema djetetu i iz tog nekog autoritarnog pristupa. Ali ono što se događa je taj aspekt kontrole, gdje tu je taj sklizak teren. Neki roditelji, nažalost,
imaju potrebu osjećati se vrlo ostvareno i uspješno kao roditelji i onda veliku odgovornost za postizanje toga stavljaju na svoju djecu. I onda dobivamo pretjerano kontrolirajuće roditelje koji dijete promatraju kao projekt. I tu se gubi taj autoritarni dio i prelazimo u, to jest autoritativni dio, a prelazimo u autoritarni dio gdje je visoko kontrola, a topline, nježnosti i ljubavi gotovo da nema, jer je to stavljeno po strani radi uspjeha roditelja u tom njihovom roditeljskoj ulozi. Mm-hmm. Danas se često govori, kada se naravno razgovara o odgoju, o roditeljstvu, o kažnjavanju djece. Treba li uopće djecu kažnjavati i koje su metode zapravo tu najrazboritije za roditelje? Pa, danas postoji ta nekakva isto ajmo reći, usmjerenje roditelja prema nježnom roditeljstvu. I to je u svojoj ideji jedan prekrasan koncept gdje mi dijete promatramo kao jednog vrijednog pojedinca, vrijednog ljubavi kojeg uvažavamo. Međutim, što se događa? Roditelji često, bilo to namjerno, ali najčešće iz nekog neznanja, počnu zloupotrebljavati taj koncept nježnog roditeljstva i događa se da iz toga gdje mi djetetu pokazujemo poželjna ponašanja umjesto da pretjerano ne kažnjavamo nepoželjna ponašanja, dobivamo u potpunosti lišavanje djeteta bilo kakve odgovornosti za vlastito ponašanje i onda dobivamo djecu koja ne znaju što je to preuzimanje odgovornosti. Dakle, svakako treba sankcionirati djecu na određen način, ali naravno to se ne treba raditi tako da se naudi djetetovoj dobrobiti, zdravlju i sigurnosti, već se to najrazboritija metoda, rekla bih, bio bi razgovor. Mi uvijek sa djecom možemo razgovarati o njihovim nepoželjnim ponašanjima, čak i kad su jako maleni. Samo treba dobno prilagoditi taj razgovor. Kod recimo djece koja su mlađa, dakle do negdje 5 godina, oni nisu još spremni za nekakav razgovor koji u sebi ima taj apstraktni aspekt. Tako da s njima je jako važno postavljati čvrste, jasne granice. Dakle, davati jasne, nedvosmislene upute, odnosno naučiti ih da ne znači ne. Kasnije to onda kako djeca postaju starija se gradi razgovorom. Mi moramo djeci i nastavnici i stručni suradnici, ali na kraju dana i roditelji, moramo djeci dati do znanja da i mi imamo nekakve granice. I da određeno ponašanje koje nama nije prihvatljivo da oni čine, će imati određenu posljedicu. Naprimjer, ako nekom od roditelja nije prihvatljivo da dijete za vrijeme ručka ili večere ima mobitel kod sebe, iskomunicira to djetetu, dijete ne posluša, roditelj ako je prethodno iskomunicirao koja će posljedica biti, mora ostati dosljedan u tome. Dakle, jako je važno da imamo razgovor koji je otvoren, dobro prilagođen i zapravo osigurava sigurnost djeteta, otvorena komunikacija, dakle i da dijete može reći što njemu je potrebno i zašto se recimo nepoželjno ponaša, i da budemo dosljedni kada postavimo neku granicu. Mm-hmm. Što biste, evo, kada govorimo o tom korištenju mobitela, tableta, možda i gledanja crtanih filmova, što biste savjetovali roditeljima? Koja je neka zdrava granica u svemu tome? Ili se to određuje možda po nekoj minutaži ili kako? Pa naravno da postoje preporuke koje roditelji mogu pronaći na internetu ako ih zanima. Recimo ako gledamo razvoj dječjeg mozga do 3. godine, njima uopće nije potrebna nikakva takva digitalna stimulacija. Oni ne trebaju ni mobitele, ni laptope, pa na kraju dana ni crtiće, jer oni taj dio ne mogu shvatiti i to im samo zapravo donosi štetu. Nema nikakve koristi od toga dok ne napune negdje 3 godine. Sve ostale nekakve preporuke se kreću između 30 minuta do najviše 2 sata kad su djeca već u adolescenciji, ali ti podaci su dostupni na internetu, tako da evo pozvala bih roditelje da se na to referiraju. A što se tiče zapravo samog tog uspostavljanja nekakve kontrole kako ne bi došlo do ovisnosti, roditelji tu moraju isto krenuti od sebe. Kakav vi primjer pružate svojoj djeci?
Dakle, prije nego što im krenete davati nekakve zabrane, ograničenja, zapitajte sebe što ja trebam promijeniti, koliko ja vremena gledam televiziju, koliko ja vremena provodim na mobitelu, što moja djeca vide kada gledaju u mene. Mi smo, dakle, i roditelji, ali i svi drugi odrasli, su zapravo djeci glavni modeli ponašanja. Oni se ugledaju na nas, pogotovo na svoje roditelje. Ako roditelji imaju zdrav odnos prema tehnologiji, nema razloga da dijete isto tako nema zdrav odnos prema tehnologiji. Se mnogi boje da će potpast pod utjecaj ostalih kolega, odnosno prijatelja u razredu. Svi imaju mobitel, oni nemaju. Netko koristi malo više mobitel tijekom dana, njima je to ograničeno možda na pola sata. Da, naravno, to je jedan od velikih izazova roditeljstva s kojima se, nažalost, roditelji moraju suočavati danas. Međutim, ako se s djetetom izrazgovara i ako se dijete educira od najranije dobi, dakle, od kada je bilo skroz malo, da to nije nešto što treba biti primaran fokus. Dijete koje je educirano će i druge svoje prijatelje biti u stanju povući prema igri. Djeca ne odabiru svjesno provoditi 100% svog vremena na mobitelu. Mi kada njima ponudimo nekakve aktivnosti koje su njima interesantne, nešto što u čemu oni uživaju, nešto što vole, mi to podupiremo na različite načine, im to omogućavamo. Mobitel pada u drugi plan. Tako je. Oni će sami postavljati svoje granice. Nećemo im morati čupati mobitel iz ruke. Oni će ga sami ostaviti kod kuće i otići se igrati s prijateljima. Tako da zapravo ta nekakva edukacija, postavljanje medijskih centara u domu, to je recimo jedna jako dobra metoda. Mi smo prije 10, 15, 20, 30 godina imali obiteljsko računalo koje je stojalo u dnevnom boravku i svatko je imao 30 minuta vremena za razonodu. Isti taj princip se može primijeniti i danas. Napravite multimedijski centar u kući, dakle jednu prostoriju u kojoj djeca mogu koristiti u određenom dogovorenom vremenu tehnologiju i tu će vam se djeca zapravo zadovoljiti s tim. Neće imati potrebu u svim drugim prostorijama u kući ili vani tražiti tako nešto, zato što će razumjeti da je to ograničeno na taj prostor, kao što smo i mi razumjeli da ne možemo uzeti računalo i prenijeti ga u neku drugu prostoriju. Tako da mislim da se sve može kroz razgovor i edukaciju djece. Spomenuli ste na početku razgovora, povezano je s ovime, da je kod današnje djece zaista vidljiv taj manjak socijalne interakcije, da je vidljiv manjak komunikacijskih vještina. Evo, vi kažete vidljiv. Međutim, ne primjećuju to svi. Kako uopće to uočiti i koji signali upućuju da djetetu treba pomoć u tom segmentu? Da, pa današnja djeca zapravo se puno više povlače u sebe. Ako roditelji primijete da njihovo dijete puno vremena provodi samo, ako je često izolirano, ako ima puno više recimo virtualnih nego prijatelja u stvarnom životu, ako je u socijalnim interakcijama vrlo zakočeno, a i kada dođe do socijalnih interakcija i komunikacije, možda djeluje vrlo grubo i kao da ne zna izgovoriti stvari koje želi na socijalno prihvatljiv način, bude mu recimo u dužim socijalnim interakcijama nelagodno pa se onda povlači, ako je anksiozno, ako je nervozno, ako ne spava dobro, to su sve neki znaci gdje dijete ima nekakav problem. Taj problem može biti povezan uz manjak socijalne interakcije, ali i kad danas promatramo, to je nešto što često čujem od nastavnika kad razgovaramo s njima, često se događa da djeca ne komuniciraju međusobno u školi. Sjede jedni kraj drugih i umjesto da razgovaraju, oni si šalju Snapchatove, recimo, ili gledaju zajedno TikTok pa možda nešto prokomentiraju. Moramo i njih razumjeti. Oni su odrasli u dobu gdje je to sasvim normalno. Možda ste, recimo, dok je dijete bilo malo, imali ste nekog člana obitelji koji živi daleko. Izvali ste ga na video poziv. Dijete je naučilo da u ekranu postoji još netko. I oni zapravo ni nemaju tu potrebu za interakcijom u živo koliko recimo mi koji smo stariji od njih imamo, jer smo odrasli na takav način. Oni su odrasli gledajući u ekran. Njima je to normalan oblik komunikacije. I onda kada dođe do nekakve situacije gdje oni moraju komunicirati sa svojim vršnjacima ili sa odraslim osobama, oni potpuno to rade na nekakav neprilagođen način. Nemaju razvijene socijalne i komunikacijske vještine koje bi im omogućile da se povežu s drugima.
Tako da, ako zamijetite nešto od ovoga što sam sad navela, svakako odvedite svoje dijete stručnjaku. Uvijek postoji netko s kime dijete može razgovarati i kome će se otvoriti. A dolazi li to još više do izražaja ta njihova pogubljenost u komunikaciji i zapravo manja komunikacijskih vještina, kad je riječ o njihovim emocijama i osjećajima? Koliko je važno zapravo djecu učiti da verbaliziraju upravo svoje osjećaje, svoje emocije, da ih prije svega znaju prepoznati? Postoje li neki možda savjeti ili metode koje biste uputili i dali roditeljima? Ja evo smatram da je to najvažnije. Najvažnije je djecu naučiti zapravo verbaliziranju i prepoznavanju emocija. Jer baš zbog tih manjaka socijalnih interakcija kojima su oni danas izloženi, to dovodi do toga da oni teško prepoznaju emocije kako kod sebe, tako i kod drugih ljudi. I onda dobivamo dojam da razgovaramo sa vrlo neempatičnom, bezobzirnom djecom, a u stvari to uopće nije tako, nego oni jednostavno nemaju vještine koje bi mogli primijeniti u takvim situacijama. Tako da postoji sad tu jako puno načina na koje mi možemo djecu učiti da verbaliziraju emocije, ali ono glavno što bih ja htjela ovdje istaknuti je zapravo da se ne bojite pokazati djeci vlastite emocije. Ako ste tužni, recite djetetu da ste tužni, opišite mu kako se osjećate, objasnite mu zašto ste tužni. Nekad ćete možda imati dojam da nije primjereno, recimo, reći djetetu ako je to nekakav teži problem. Ne trebate nikad dijete uvlačiti u nekakve probleme odraslih, kako bi se to reklo. Ali uvijek postoji dobno prilagođen odgovor, kao što sam prethodno spominjala. Uvijek možete im na nekakav način približiti situaciju zbog koje ste vi tužni. Kad gledate filmove, serije, crtiće, razgovarajte s djecom o tome što vide. Razgovarajte s njima o tome kako se nekakav lik osjeća, koji je uzrok, koja je posljedica tih emocija koje on proživljava. Ima jedan fantastičan crtani koji je po meni neophodno digitalno štivo za djecu, ali i za roditelje, a to je crtić Izvrnuto obrnuto. Ja to svima preporučam. Dok sam radila u vrtiću, sva djeca su to gledala. Djeca jako vole taj crtić i jako puno nauče. Ali nauče i roditelji zapravo kad gledaju to zajedno s djecom. Imaju priliku to prokomentirati, naučiti kako se verbaliziraju emocije. Sad je izašao i drugi dio tog crtića koji se usmjerava na pubertetsko doba, što je opet super nekakva nadogradnja za razgovor o kompleksnim emocijama. Često se događa zapravo da mi imamo odrasle ljude koji su recimo na nekim važnim pozicijama ili su u najvažnijoj ulozi u životu, a to je da su roditelji, koji ne znaju verbalizirati svoje emocije, pa onda ni ne mogu pokazati djeci kako da to učine. Tako da treba krenuti i od sebe. Treba vidjeti znam li ja to napraviti kako bi mogao pokazati svom djetetu. Mm-hmm. Tako da, evo. Govorili smo puno danas i pri kraju smo razgovora o društvenim mrežama. Zanima me što vi kažete koliko su društvene mreže utjecale na porast vršnjačkog nasilja proteklih nekoliko godina. Sad to već nije 2-3, već možemo reći slobodno i 10-15. Mm-hmm. Intenzivno se govori o nekim novim oblicima nasilja koji možda nisu bili poznati prije. Govorimo o cyberbullingu, o sextingu i slično. Što vam vaše iskustvo govori? Da, pa evo, nedavno je provedeno istraživanje koje je napravila Svjetska zdravstvena organizacija, koje je zapravo jako dobar pokazatelj toga što se događa u društvu i sa mladima danas. Jedno od šestero djece je izloženo nekom obliku elektroničkog nasilja. Bilo što od ovoga što ste sad naveli. Prije 6 godina, dakle 2018. godine, su proveli opet to istraživanje. To jest prvo je bilo to istraživanje, onda su ga nadogradili ove godine. Tada je 12% dječaka i 13% djevojčica bilo izloženo elektroničkom nasilju. Danas je što podrazumijeva, evo čisto da malo pojasnimo, što podrazumijeva elektroničko nasilje? Što sve pripada tu? Dakle, to je jedan vrlo širok spektar. Tu imamo, dakle, cyberbullying, catfishing, sexting. Dakle, različite nekakve oblike gdje neka osoba, najčešće je to anonimna osoba koja se skriva iza nekakvog identiteta anonimnog, koja, dakle, govori ružne stvari o drugoj osobi, može, znači, procuriti nekakve slike, neprimjerene fotografije, tako je. Znači, može slati pornografski sadržaj
prisilno, recimo, djeci i slično. Tako da može se predstavljati kao neka druga osoba, navesti, dakle, to je recimo catfishing, dakle, navesti drugu osobu da se zaljubi u nju, da se nađe s njom, da joj šalje novac. Dakle, postoji, to je jedan jako širok, kompleksan spektar. Ima puno istraživanja koja se danas bave s time, baš zbog toga što je to toliko rasprostranjeno i to istraživanje Svjetske zdravstvene organizacije nam je pokazalo da se povećalo za 3-4%. To je jako veliko povećanje u samo 6 godina. I stručnjaci zapravo to pripisuju društvenim mrežama. Dakle, sad imamo sve kompleksnije i drugačije društvene mreže nego što su bile prije 10 godina. I samim time to povlači i puno nekakve kreativnije i profinjenije načine za elektroničko nasilje. Mm-hmm. Tako da, da, važno je razgovarati s djecom o tome i potaknuti ih da kritički razmišljaju o sadržaju koji konzumiraju, ali i o tome s kime komuniciraju putem interneta. I važno je provjeravati zapravo djecu. Opet ponavljam, razgovor je majka znanja u vezi svega. Dakle, tako i u vezi toga kako je vaše dijete, što proživljava, kako se osjeća. Znači li provjeravati da ulazimo u njihove korisničke račune ili ne, da s njima ne bih se razgovara? Složila s tim. Mislim pa to da je pitanje, to... nije konstatacija. Da. Da, mislim da često roditelji, evo kad kažem, dobiju tu ideju da trebaju uzeti njihov mobitel pa onda nešto tražiti i pokušati saznat koja je lozinka. Ako vi imate dobro uspostavljenu komunikaciju sa svojim djetetom, ako otvoreno razgovarate o tehnologiji, o društvenim mrežama, o digitalnom sadržaju, kritički ih učite da to promatraju, djeca će vam sama dolaziti. Često se zna dogoditi da nam roditelji dođu sa pričom gdje ili ako imaju nedovoljno razvijeno to povjerenje sa djetetom, ne mogu nikako doprijeti do njih, ne znaju što se događa u njihovom životu. A onda opet imamo one mame i tate koji nam dolaze i kažu ja on meni stalno priča o tim nekim svojim prijateljima, pokazuje mi vide i slično. To je pozitivno. Kad se to događa, iskoristite to. Jer na taj način ulazite u taj neki drugi život vašeg djeteta. Jer možemo slobodno reći zapravo da stvarni život i digitalni život su često dvije odvojene stvari. I važno je biti prisutan roditelj u oba dva svijeta. Jer jedino na taj način u potpunosti poznajete svoje dijete. Mm-hmm. Tako da kad se izgradi povjerenje, onda će vam dijete samo doći i nećete morati špionirati ih, već će ono razgovarati s vama o tome što prati i u čemu je izloženo. Idemo se još za kraj maknuti iz tog virtualnog svijeta, doći u ovaj stvarni. Što je s izvan nastavnim aktivnostima? Tu je isto dvojba, roditelji misle da treba što više opteretiti djecu, da zaista nemaju slobodnog vremena nakon škole, da ih tu treba maksimalno zaokupiti. Što vi mislite, što je bolje, treba li to ili ih možda pustiti neko vrijeme da se jednostavno igraju, da provode u dokolici, jer čini mi se da je nekad dosada zdrava. Da, upravo to. Dosada je jako zdrava za djecu i to se često zaboravlja. Mi znamo da je i izvan nastavne aktivnosti, odnosno kvalitetno provođenje slobodnog vremena u druženju sa prosocijalnim vršnjacima kroz istraživanje nekakvih vlastitih interesa i talenata, jedan ogroman zaštitni čimbenik od toga da dijete ne uđe u nekakva delikventna ponašanja ili da ne razvije nekakve nepoželjne crte ličnosti i karakter. Međutim, važno je djecu pustiti da im bude dosadno. Ako su oni previše okupirani, tu imamo opet taj problem sa tim projekt roditeljima koji dijete žele upisati na sve izvannastavne aktivnosti, očekuju od djece da u svemu briljiraju i onda dobivamo djecu koja su preopterećena, koja su konstantno u stresu, koja imaju brojne fizičke i mentalne poteškoće zbog toga što konstantno moraju zadovoljiti nečija očekivanja. I onda u nekom trenutku to internaliziraju i onda sami na sebe stavljaju taj pritisak. To nije dobro za razvoj djeteta. Djeci treba biti dosadno. Iz dosade se rađaju nove ideje, kreativnost, talenti. Oni mogu otkriti nešto o sebi što nisu imali pojma, baš zato što su možda bili prezauzeti sa školom i za nastavnim aktivnostima. Djeci je potrebno pustiti da budu djeca i pronaći nekakav zdrav balans između toga da se bave sa aktivnostima koje su im interesantne, koje će pobuditi neke njihove talente i možda odvesti njihov život u nekom smjeru koje možda nisu očekivali. Dijete u 7. razredu može biti talentirano za košarku i shvati jao, pa ja se time želim baviti cijeli život. I u tom kontekstu je dobro da je bio uključen u neku izvannastavnu aktivnost. Opet, s druge strane,
Važno je da se i on igra i sa svojim prijateljima, a ne da je stalno u tome. Tako da zdrav balans i pusti djecu da budu djeca. Evo, tu ćemo stati, iako imamo još tema sigurno za jednu emisiju. Gospođo Krsni, hvala vam puno što ste bili gošće Izdvojenog. Hvala vama što ste me zvali. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Ostanite uz program Laudato televizije, ostanite uz pregled dana koji slijedi. Sutra u Izdvojenom s vama je kolegica Tanja Mališ. Laka vam noć. U sklopu pastoralnog pohoda Papu i Novoj Gvineji, Papa Franjo susreo se s 10.000 mladih na stadionu u Port Moresbyju. Mladi su papi priredili poseban program, a neki od njih imali su priliku pozdraviti ga i podijeliti svoja razmišljanja. Papa je u svom obraćanju poručio kako unatoč svim različitostima povezuje nas jezik ljubavi i služenja. Svi možemo pogriješiti, svi. Ali ono što je važno, važno je shvatiti grešku. Važno je shvatiti da smo pogriješili. To je važno. Mi nismo supermeni. Možemo pogriješiti, biti u krivu. E questo ci dà anche una certezza. A i to nam daje sigurnost. Dobbiamo sempre correggersi. Da se uvijek trebamo mijenjati, ispravljati. Nella vita tutti possiamo. U životu svi možemo pasti, svi. U životu nije važno ne pasti, već ne ostati na tlu. Dragi mladi, zahvaljujem vam na vašoj radosti, vašoj prisutnosti. Molim za vas i ne zaboravite moliti za mene jer posao nije lak. U međuvremenu Sveti Otac je doputovao u Istočni Timor, državu koja broji 1,5 milijuna stanovnika. Njih preko 95% su katolici. Prva točka posjeta bila je svečanost dobrodošlice i kurtoazni posjet predsjedniku države te susret s političkim, diplomatskim i civilnim vlastima. U svom govoru kazao je kako se ovdje Azija i Oceanija dodiruju, ali i u određenom smislu susreću Europu, zemljopisno udaljenu, ali blisku zbog uloge koju je imala na ovim geografskim širinama u posljednjih 5 stoljeća. Ova zemlja okićena planinama, šumama i ravnicama, okružena sjajnim blistavim morem, bogata plodovima i dragocjenim i mirisnim drvećem, zemlja koja rađa osjećaj mira i radosti u duši, prošla je kroz vrlo bolnu fazu u posljednje vrijeme. Doživjela je kroz povijest trzavice i nasilje koji se često događaju kada se neki narod suoči s potpunom neovisnošću, a njegova potruga za autonomijom je uskraćena ili zabranjena. Od 28. studenog 1975. do 20. svibnja 2002. godine, dakle do proglašenja neovisnosti, do konačnog obnavljanja samostalnosti, Istočni Timor je proživio godine svoje najveće kušnje. No zemlja se uspjela ponovno pridići i uzdići, pronalazeći put mira i otvorenosti koja ima za cilj biti period razvoja, poboljšanja životnih uvjeta, valorizacije na svim razinama te pokazivanja sjaja ovog teritorija i njegovih resursa koji su i prirodni i ljudski. Na kraju je Papa Franjo zaključio: povjeravam Istočni Timor i sav njegov narod zaštiti bezgrešnog začeća, nebeske zaštitnice nazvane naslovom Virgem de Aitara. Neka vas ona uvijek prati i pomaže vam u misiji izgradnje slobodne, demokratske zemlje pune podrške u kojoj se nitko ne osjeća isključenim i u kojoj svi mogu živjeti u miru i dostojanstvu. Središnje misno slavlje 301. zavjetnog hodočašća vjernika grada Zagreba Majci Božjoj Bistričkoj, zagrebački nadbiskup i metropolit Dražen Kutleša predslavio je na blagdan rođenja Blažene Djevice Marije u crkvi Blaženog Alojzija Stepinca na otvorenom u Hrvatskom nacionalnom svetištu u Mariji Bistrici. Pomoćni biskupi Ivan Šaško i Mijo Gorski te brojni svećenici koji su u svetište hodočastili u zajedništvu sa svojim vjernicima koncelebrirali su na misnom slavlju. Pomoćni biskup Mijo Gorski pozdravio je
na početku misnoga slavlja okupljene hodočasnike, pritom istaknuvši kako je u središtu hodočašća Isus Krist, te podsjetio na 40. obljetnicu Nacionalnog euharistijskog kongresa u Mariji Bistrici, kao i na 30 godina od prvog pohoda svetog pape Ivana Pavla II. Našoj domovini. Uvodeći u euharistijsko slavlje, nadbiskup Kutleša je rekao hodočasnicima da je napor koji su uložili hodočasteći k Majci Božjoj znak potrebe da svoje živote, sve ono što je dragocjeno i do čega im je stalo, povjere upravo njoj. Ona je najbliža srcu svog božanskog sina, a istovremeno je bliska našim srcima. Naša nas majka poziva da budemo hrabri pokazivati svoju vjeru, svjedočiti i pokazivati što znači biti pravi katolik, istaknuo je. U homiliji se nadbiskup Kutleša prisjetio blaženog Alojzija Stepinca, njegovih pohoda ovom svetištu i njegove sinovske odanosti prema blaženoj djevici Mariji. Imao je želju da njegovi nasljednici rado hodočaste Majci Božjoj Bistričkoj, što s jednakim oduševljenjem i danas činimo. Sjetimo se i svetoga Ivana Pavla II., čiji je dolazak u našu nadbiskupiju prije 30 godina okupio veliko mnoštvo vjernika. Bio je poznat kao Marijanski papa i pokazao je kako s Marijom lakše doći do svetosti. Prema riječima koje se pripisuju svetom Ivanu Damašćanskom, pobožnost prema Mariji kao spasonosno oružje što ga Bog daje onima koje hoće spasiti. Stoga, dragi vjernici, znajte cijeniti milost pobožnosti prema Majci Božjoj. Nitko od vas nije ovdje slučajno. Privukla vas je nježna ljubav majke koja je spremna i moćna učiniti sve za naše spasenje. Molimo zajedno za naše obitelji, potrebe naše crkve i za sve ljude koji Boga još ne poznaju, jer On želi da se svi spase i dođu do spoznaje istine. Tumačeći evanđeoski ulomak, nadbiskup je istaknuo da je fizičko ozdravljenje gluhog mucavca slika onoga što Isus može učiniti i čini na našem duhovnom području. Osposobljava naša osjetila za duhovne stvarnosti, rađa nas u duhu i uranja u život vjere. A Isusovo srce je puno ljubavi i suosjećanja za nemoćne ljude, za one koji su na bilo koji način pogođeni bolešću, nedostacima ili slabostima, kao da su mamac za Gospodinovo srce. Znajte, dragi vjernici, da je dom u kojem s ljubavlju brinemo o svojim starijima, nemoćnima i bolesnim članovima pod posebnom Božijom zaštitom. Takvi članovi naših obitelji privlače Božju milost na naše domove. Budimo svjesni toga i znajmo privući srce Gospodina koji preko bolesnog člana može ozdraviti i cijelu našu obitelj. Nadbiskup je istaknuo i kako Isus uzima čovjeka nasamo od mnoštva i obraća mu se osobno kako bi izveo svoje djelo. Tako se i nama približava na način na koji ćemo najbolje razumjeti da nas voli. Iako nas nekad buka mnoštva u tome može učiniti nesposobnima, otvoriti mu se. Važno je također uočiti kako je buka mnoštva ponekad razlog zbog kojega ne čujemo Boga koji nam se neprestano obraća u našim srcima. Mnoštvo beskorisnih informacija i dojmova koje primamo od mnoštva ostavlja nas bez vremena za ono jedino potrebno, a to je učiti od riječi Božije. Sve nas to ostavlja nesigurnima u riječima i stavovima koje izražavamo. Nije li i danas u našem javnom prostoru bruka mnoštva tolika i takva da nas drži nesposobnima da jasno čujemo istinu i nedvojbeno izrazimo svoja uvjerenja? Motivirani smo infantilnim pristajanjem uz mutna i manipulativna pojašnjenja. Dragi vjernici, vremena su teška. Ako u svojim umovima i srcima ne budemo imali jasnoću koju Boži duh daje i jamči, prestat ćemo biti sol zemlje i svjetlo svijeta. Nastavimo biti zahvalni za dar koji primamo.
Isusove intervencije u naše živote nisu ograničene našim mjerilima. Kad ozdravlja, ozdravlja i dušu i tijelo. Kad hrani, hrani i dušu i tijelo. Kad prosvjetljuje, čini to jasnoćom koja cjelovito zahvaća ljudsku osobu. Blažena djevica Marija znala je da nitko nije kao Bog. Stoga nam i danas poručuje da s pouzdanjem činimo ono što nam kaže. Ona je bila prva koja je to činila. Na njoj, prvoj, Gospodin je pokazao svoju božansku snagu. Molitvu Majci Božoj Bistričkoj nadbiskup je izmolio u zajedništvu s okupljenim svećenicima i vjernicima, kojih je u Marijinom svetištu bilo doista mnogo. Pa kad čovjek gleda te mlade ljude, pa i starije ljude na stakama, ali ipak hodaju, idu. Jer ja sam ju u napasti, evo, zamoliti nekoga da sjedne u auto. Kad sam to jednom napravio, kaže, a ne velečasni, vi biste meni uzeli dio moga zavjeta. To znači da vjera u narodu živi. Nije samo niti važan toliko broj, nego ono što narod u srcu nosi i osjeća. Mnogi koji su danas željeli doći, već vremešnje ne mogu doći, ali ono što me veseli jest broj mladi među tim hodočasnicima i to počeši od najranije dobi. Rekao bih čak i sportaša ili su to i planinari, ljudi u dobroj kondiciji, ali i ovo mnoštvo na križnome putu malo prije i evo ovo koje iščekuje svetu misu, jamči ne samo da smo Marijin narod, nego da smo Božji narod koji, vjerujem, neće ni sile tame moći zatamnjeti, niti im oduzeti ono što je vječno u njima. Zahvalna sam svim vjernicima, svima štovateljima koji dolaze utjecati se našoj majci, Bistričkoj majci, i sretna sam i ponosna na toliki broj hodočasnika i samo im mogu poželjeti dobrodošlicu u naše mjesto i Marijansko svetište. Pješice smo došli ovom turom od katedrale, odnosno prošle ove godine idemo od naše župe iz Prečkog, krećemo u 3 sata ujutro i u 5 se nalazimo sa grupom ispred katedrale, jel tako da. Je li vam ovo prvo takvo hodočašće? Nije, evo zadnjih 20 godina hodočastim na taj način od katedrale, a zapravo i zadnjih 30 godina sa prijateljima se nalazimo na taj način, dolazimo pješke, jel? Što je vaša motivacija za ovo hodočašće, zašto baš evo pješice dolazite ovdje u svetište Majke Božje Bistričke? Pa naravno zavjet koji su naši preci prije 300 godina pokrenuli i dolaze Majci Božjoj, mi pokušavamo i na taj način zajedno sa svojim obiteljima dolaziti svako u svoje neke prošnje, intimne zavjete, obiteljske, ali želimo naravno i zavjete one koje i naša nadbiskupija stavlja pred nas i napraviti malu žrtvu i na taj način doći pokloniti se našoj nebeskoj majci. Tradicionalno je to što smo došli iz Slovenije, zvali su nas iz Bedenice, naši prijatelji nas zovu svako godine i to je za nas tradicionalno. Zašto hodočastite Majci Božje? Jer smo kristijani. Mi smo kristijani i Marija je naša. A nebeskoj majci hodočastile su i brojne obitelji. Dolazimo sigurno svake godine ili barem kada možemo, dođemo barem jednom godišnje. Evo, to nam je tradicija, i pogotovo kad su djeca u školi krenula, jednostavno da prikazujemo i obitelj, i djecu, stvoritelju, jednostavno da živimo sa njim i sa obitelji zajedno u Kristu. Suprug, ja smo od davni dan od mladosti dolazili ovdje sa mladima i redarili i bili svake godine ovdje prisutni. I sad nastavljamo s njima, jel, da vide ovo mnoštvo i da budu dio cijele ove mise i svega ovog ovdje što se odvija. Ne? Marija nas okuplja, ne samo na svoj rođendan, već svakog dana, potičući na molitvu, poniznost i ustrajnost. Upućuje nas na svog sina čijom smo ljubavlju otkupljeni. Uz njenu pomoć i zagovor molimo se da i mi ispunimo svoju zadaću kao vjernici i Kristovi sljedbenici. 81. obljetnica stradana Zrinjana obilježena je na blagdan Male Gospe u Zrinu. Program obilježavanja započeo je molitvom pred križem podno starog grada Zrina, nakon čega je uslijedio mimohod do spomen crkve na šašća Svetoga križa, gdje svetu misu predslavio porečki i pulski biskup Ivan Štironja. U koncelebraciji su bili krčki biskup Ivica Petanjak, domaći biskup Vlado Košić, zrinski župnik Dario Stanković te više svećenika.
U homiliji je biskup Štironja istaknuo kako je Zrin jedna od mnoštva kalvarija hrvatskog naroda. Dopustimo da svjetlo uskrsloga Krista u potpunosti obasija ovo mjesto i razbije kalvarijsku tamu i zlo. Ova divna crkva je potvrda da se na Kalvariji rađa život, da umjesto tame dolazi svjetlost, da Kalvarija mijenja lice, umjesto smrti postaje mjesto života, umjesto poraza postaje mjesto pobjede, istaknuo je biskup Štironja. Počevši od 1996. preživjeli Zrinjani i njihovi potomci sjećaju se tih događaja iz rujna 1943. kada su partizani i četnici u genocidnom pohodu ubili gotovo trećinu Hrvata Zrina, spalili župnu crkvu na Šašća Svetoga križa te uništili čitavo selo. Sve preživjele komunističke su vlasti raselile, oduzele im imovinu i zabranile povratak u Zrin. Takva je sudbina zadesila i naše sugovornice koje su smogle hrabrosti i prisjetile se tih teških dana. Kroz prozor me mama bacila na put i prešli smo preko puta u kuruze. I nismo bili sami. Kad smo došli tamo do prizoru, viče, ne pucaj, ovataj žive. I onda su nas doterali tude kod crkve, kod toj cintora našega. Tu smo bili i dok nisu nas zaterali dalje, to koliko se ja sjećam. Bila sam 3 godine kad smo izašli do Vdale. Ja mog tatu ne poznam i ne znam i otišli smo u Unčane kod naše tetke i tamo smo bili 1-2 godine. Mama onda išla služiti koje je tako da su mogli. Onda su nas prebacili u Slavoniju, dole u Drinski Slatinik. Eto tako ja to znam reći. Ja kada dođem tu, tko da ću vidjeti moga tatu, što ga ja i ne poznam, ali ja sam došla na grudu moje gdje sam se rodila. Ja sam tu rodita, a u Slavoniji odrasla, a to je moje rodno mjesto. Otac mi je poginio, ja se nisam rodila. Moja mama bježala, pod kruškom je bila cijelu noć, cijeli dan nije šta, ništa ni jela i neki su naišli iz Divuše ili Pounja, ne znam otkud su naišli. I odvezli su je u Kostajnicu i tam sam se rodila. Rodila sam se, ja sam 43. godište, 23.9. Sam se rodila. Svatko od preživjelih ima svoju priču i muku te duboke rane koje ne zacijeljuju ni nakon tolikih godina. Nakon svega preostaje im samo nada da će istina napokon izaći na vidjelo, da će pravda biti zadovoljena, a duše pobijenih pronaći vječni mir.